I također se jako, jako učinkovitom pokazala kod brojnih mama, odnosno kod njihove djece koja su imala atopijski dermatitis, koje kakve one kožne lišajeviće, suhu, iziritiranu kožu itd. Svima dobrodošli na moj novi video, moje ime je Silvija, a ja danas želim sa vama podijeliti jedan jednostavni receptić za zobenu kupku koja će vas doslovno u nekim situacijama spasiti i oboriti s nogu, iskreno se nadam. U svakom slučaju, meni se pokazala kao jedno savršeno rješenje kada sam imala i sama kožni izazov kod svog djeteta, odnosno vi to imao bolest šaka stopala usta, što znači da bi ta ista kupka bila jako učinkovita recimo i za kožu koja trenutno podnosi vodene kozice i također se jako učinkovitom pokazala kod brojnih mama, odnosno kod njihove djece koja su imala atopijski dermatitis, koje kakve one kožne lišajeviće, suhu, iziritiranu kožu itd. Tako da je ovo nešto što može isprobati svako ko nema apsolutno nikakav problem sa kožom, a može isprobati neko ko ima dosta onako nadraženu kožu, osjetljivu kožu, kožu kojoj je potrebna hidratacija, dodatna njega itd. Prije svega želim samo naglasiti jednu stvar. Ako imate bilo kakav problem sa kožom, prvo što trebate napraviti je ukloniti potencijalni uzrok. Svaki proizvod koji sadrži bilo kakve kemikalije u sebi, pogotovo one što stoje pod nazivom perfume, odnosno fragrance, znači pogledajte na svom proizvodu, svaki takav proizvod može biti okidač za bilo kakav ispad na koži, pogotovo za atopijski dermatitis. Tako da je to nešto što prije svega trebate ukloniti iz svoje ili djetetove okoline ako želite napraviti pomak, jer ne možemo jednostavno djelovati na problem ako cijelo vrijeme s druge strane palimo vatru, da tako kažem. Tako da je to nešto što želim prije svega spomenuti. Recept će biti skroz jednostavan i u masu slučajeva se pokazao zaista jako učinkovit, tako da eto, baš se veselim što ću ga podijeliti sada s vama, jer već nekoliko vas je to tražilo, pa daj to reci svima. Tako da, eto, odlučila sam konačno doći do toga, idemo na recept. Sve što će nam biti potrebno za ovaj recept je jedna mala šalica običnih zobenih pahuljica, dakle to su ove bez ičega, obična voda i eterična ulja i mrvicu nekog baznog ulja, sve će on do sada pokazati. Za početak ću u kuhalo staviti u vode da se zagrije, da bude skroz kipuća, treba mi litra kipuće vode. Dok se voda zagrijava, ja ću ovako u šalicu odmjeriti zobene. Znači ovako, okvirno jedna mala šalica. I njih ću prvo isipati u blender. I ovo ću sad samo mrvicu stisnuti da se zblenda. Kada voda bude skroz kipuća ili tik pred to da zaključa, jednostavno ulijem u ovu smjesu vodu. Ono što ću sada napraviti je da ću na jednu žlicu ovako odvojiti malo baznog ulja, čak ne mora biti ni puna žlice ulja, i onda ću tu nakapati eterična. Maksimalno 10 kapi će biti dovoljno, ako je recimo u pitanju čak i bebica, onda je 5 u vrh glave. Ja ću sad staviti 3 kapi lavande. I stavit ću 3 kapi kopaibe. To sad jednostavno dodam u onu smjesu sa zobenima. I naravno sada sve dobro izblendam, barem recimo 30 sekundi, ovisi kakav blender imate, ali da se to sve je lijepo zblenda. U ovom trenutku smo spremni od ovoga napraviti kupku. Ovo u ovoj kombinaciji eteričnih ulja može biti obična njegujuća kupka koju mogu preporučiti apsolutno svima, znači bez obzira postoji li neki problem na koži ili ne, jer ova kombinacija ulja skupa sa cijelim ovim receptom će jednostavno njegovati kožu, hidratizirati ju, vlažiti ju, činiti ju mekšom, elastičnijom itd., obnavljati ju čak, tako da ovo može koristiti apsolutno svako, to je, ajmo reći, neka baza. E sad, ukoliko postoji nekakav kožni problem, recimo, pogotovo ako postoji neki svrbež, u ovu kombinaciju eteričnih ulja možete ubaciti još kap ili dvije peperminta. Pepermint će na koži ostavljati onako mrvicu osjećaj hlađenja, iako kad od ovog ne pravimo kupku, neće to biti neko prejako hlađenje, tako da se ne morate sekirati oko toga, jer ovo se sad još dodatno razrijeđuje, to ću vam sad ispričati za koju minutu. Ali ono što hoću reći je, znači, da možete, ako postoji taj nekakav osjećaj svrbeži, primjerice što je prisutan kod vodenih kozica ili kod te bolesti šaka stopala
usta, možete ubaciti koju kap peperminta. I sada da objasnim kako od ovoga napraviti kupku, jednostavno natočite kadicu ili kadu, ja to radim u velikoj kadi s obzirom da nemam više tako malu djecu, ovoga, ja natočim veliku kadu sa vodom, vode stavim koliko bi inače stavila dok se oni kupaju i u tu smjesu izlijem zapravo sve ovo, znači ništa ne cijedim, sve sa svim mrvicama, sa zobima i tako i dalje. I bitno je znači da osoba, dijete ko već ovoga to koristi, boravi u toj kadici, znači u toj smjesi cijeloj minimalno jedno 10 minuta. Ako treba, to se može ponavljati više puta na dan i ja sam to znala preporučiti mamama koje su imale problema sa atopijskim dermatitisom gdje je zaista bio onako jako, jako ovoga veliki problem. Tako da ovoga njima sam znala preporučiti da čak rade tu kupku 2 puta dnevno. Inače, bilo bi dobro ako postoji neki ispad na koži, bilo bi dobro da se ta kupka primjenjuje makar jednom dnevno svaki dan kontinuirano, barem tjedan dana, da se vidi hoće li davati neke rezultate, iako jako, jako brzo pokazuje rezultat. I ono što je jako bitno spomenuti, ukoliko postoje baš ranice na koži otvorene, znači ono da baš bude krastica koja je znači nekad bila prokrvarila, onda je definitivno dobro u tom periodu dok to ne zacijeli izbjegavati pepermint, jer bi on mogao toj ranici stvoriti osjećaj peckanja. To je ono najbitnije. Znači, ulijete ovu smjesu u vodu, jednostavno sve to dobro izmiješate. Naravno, prije svega obavezno provjerite temperaturu vode, jel to ok, ako je prevruće za dijete, stavite još malo hladne vode i to je to. Neka se djeca kupaju ili ko već velim koristi minimalno 10 minuta. U tome pogotovo da se pokrivaju ili makar onako ispiru ta mjesta gdje postoji taj kožni problem i mislim da će vam dati savršen rezultate. Dakle, kao što vidite, recept je više nego jednostavan i sada bih vam htjela pozornost skrenuti samo na još jednu stvar. Ukoliko imate nekakav kožni ispad tipa atopijski dermatitis, tipa neki kožni ispad za kojeg se ne zna kakav je uzrok, moj savjet vam je da koristite ova 3 ulja, recimo, znači lavanda, kopaiba i pepermint. Pepermint pogotovo ukoliko postoji svrbež. Ako ne postoji svrbež, onda vam čak pepermint i ne treba, lavanda i kopaiba će odraditi svoje. Ali ukoliko imate nekakav kožni ispad koji ima nekakvu gljivičnu podlogu, znači da je makar potencijalna šansa da se to nešto na koži događa zbog prisutnosti neke gljivice, onda vam savjetujem da uz lavandu i kopaibu svakako ubacite i eterično ulje čajevca. I to je to. To je samo nešto što sam htjela reći i uvijek radite ovako kako sam vam pokazala u postupku, znači prvo eterično ulje nakapate na ulje i onda ubacujete zapravo u kupku. I eto, to bi bilo to. Nadam se da vam je ovaj receptić bio koristan, svakako stisnite like ako je i ako ste ga isprobali, ali molim vas da mi pišete u komentare ovoga kako je vama djelovao i meni će biti drago ako još nekome pomogne, svakako mi javite. Vidimo se neki sljedeći put. Ćao!